Među onima koji su bili u izbjegličkoj koloni tog avgusta 1995. godine bila je i Jovana Đaković. Imala je tada 8 godina. Sa majkom i sestrom uputila se u nepoznato. Slike strahote i užasa iz izbjegličke kolone i danas su žive. Novi dom sagradila je u Prijedoru, ali rodni kraj ne zaboravlja. Kolona je zapamćena kao beskonačna agonija, kao mjesto tišine, bez osmijeha, bez postavljanja pitanja. Čuo se tek poneki jecaj, lelek i zvuk aviona. Sjećam se žeđi, maminog na silu namještenog osmijeha. Dalje se malo čega sjećam do trenutka kada me na livadi ispred kasarne u Banja Luci probudilo žarenje tatine brade na obrazu. Dobro je, sada će sve biti dobro. Nepregledne izbjegličke kolone sjećaju se i brojni Prijedrčani. Mnogi od njih prisustvovali su obilježavanju Dana sjećanja na Oluju. A pored Prijedrčana, na obilježavanju ovog značajnog istorijskog datuma bili su i građani iz drugih gradova i opština Republike Srpske. Sad sam se sva naježila. Znate kakva, kad ih gledaš da idu, a mi im iznosimo uštipke da jedu. Strašno. Strašno, strašno. Ko se ne sjeća Oluje, onda ne zna šta je to prošao rat. Ja sam učesnik rata, ne da Bože koji je došao ovdje, najviše je bilo sjecište u toku rata. Svi su dolazili ovdje kroz Prijedor pa dalje išli u neku neizvjesnost. Za mene je Oluja jedan veliki pogrom srpskog naroda i mi nikada ne smijemo zaboraviti i uvijek se moramo sjećati tog strašnog zločina i etničkog čišćenja koje je napravljeno 1995. godine u avgustu mjesecu. Oluja je najtužnija kolona u istoriji srpskog naroda, poručio je Aleksandar Vučić, predsjednik Srbije. Bilo je to, dodaje, najveće etničko čišćenje srpskog naroda poslije Drugog svjetskog rata. I 28 godina razmišljam kako je to moguće, kako je moguće da greškom gađate decu i starce. I onda danas kada vidite mesto, jasno vam je da greške nije bilo. Nemoguće je da ste na onakvom prostoru napravili grešku. Ja znam kako izgleda MiG-21, znam da je nemoguće da napravite grešku. Sve ste videli, sve vam je bilo jasno. Hteli ste da ubijete i decu i njihove deke i bake. Prijedor je grad koji je prihvatio izbjeglice iz tadašnje Republike Srpske krajine i mnogi od njih su u ovom gradu izgradili novi dom. Zato je dan sjećanja na stradale i prognane u Oluji obilježen baš u Prijedoru, kaže Milorad Dodik, predsjednik Republike Srpske. Samo prije mjesec dana niko nije smetao, niti je bilo ko šta rekao u ovom gradu kada su Bošnjaci obilježavali svoje stradanje. I mi smatramo da je to i treba tako da bude. Zašto onda vi mislite da mi nemamo pravo? Ko ste vi da nam više držite predavanje o tome? Ko ste vi da govorite da Prijedor ne može? Ko si ti, Kandićka i neka Biserka tamo, kako se zove? Ko si ti da govoriš šta mi smijemo i ne smijemo? Ovo je izabrano zato što je Prijedor mjesto kolona, susreta kolona i stradanja. Ovo je grad stradalnik i ovo je grad junak. Naša dužnost je da se sjećamo svih srpskih žrtava, ali moramo poštovati i žrtve drugih naroda, istakao je patrijarh srpski Porfirije. Moramo, kaže, širiti međusobni mir i toleranciju. Samo istovremeno vidanje svoga bola i prepoznavanje tuđeg može biti temelj i garant mirnije budućnosti. Budimo elitni u vrlini, u dobru, u milosrđu, u izmirenju, u međusobnom poštovanju. Jednom rečju, budimo ljudi, kako je govorio blaženopočivši patrijarh Pavle. Akcija Oluja počela je 4. augusta 1995. godine ofenzivom Hrvatske vojske i policije na Banju, Kordun, Liku i Sjevernu Dalmaciju. Tokom ove akcije protjerano je oko 250.000 Srba, a oko 2.000 je poginulih i nestalih.